Danas predstavljamo Andriju, digitalnog asistenta koji komunicira s građanima, koji uključuje građane u borbu protiv koronavirusa. Neću se žaliti na doba karantene zbog COVID-19. Bilo mi je super, priznajem. Cijela porodica na okupu. Sin student vratio se iz Zagreba, srednjoškolac maturant, je imao neki jadni online nadomjestak nastave, supruga nije odlazila u ured, a ja i onako radim od kuće. Toliko se jedni drugima nismo posvetili već predugo i stvarno smo ponovno otkrili da obiteljski život ima tu strašno ugodnu stranu, samo ako nismo stalno opterećeni obavezama koje nas čine nervoznima i nestrpljivima. Iako smo svi bili izloženi pritisku i psihozi zbog nepoznate bolesti, teškom medijskom fokusu na koronavirus, bilo nam je lijepo. Vjerojatno i zbog državnog minimalca koji smo dobivali i online odgode kredita u banci. I da, naravno da mi je jasno da to jednostavno nije održivo, ali hajde da smo i to jednom doživjeli. I kada se život u svibnju polako počeo normalizirati, bujica oslobođene negativne energije počela je polako preplavljivati društvene mreže i medije. Teorije zavjere, izljevi svježih saznanja priučenih epidemiologa, virusologa, geopolitičara i onih koji više shvaćaju od mene, polako su počele buditi staru želju za promjenom, za putovanjem, za susretima s nekim novim ljudima, za novim iskustvima. I prirodno, onaj putnički crv koji ti ne da mira probudio se iz korona sna. Prošle godine motociklom sam se otputio u Kažimjež Dolni, povijesni poljski gradić na rijeci Visli, u kojem se preko pola stoljeća održava glavni nacionalni festival narodnih pjevača i sastava. 2010. godine tamo smo gostovali kao Klapa Škrlet, doživljaj iz festivala, eksperimentalni pristup etnoglazbi, čarobna atmosfera srednjevjekovnog gradića koji u te dane okupi šarenilo nošnji, magičnih zvukova i sve moguće poljske tradicije, natjerali su me da se javim organizatorima i ponudim svoj volonterski rad u zamjenu za mjesto za noćenje i hranu. Taj put na mom Matoriću, kako od milja zovem svoj Matori motor Honda NX 650 Dominator iz 1995. toliko mi se svidio da sam ga poželio ponoviti. No, ove godine zbog zlokobnog virusa festival se nije održavao u običajenom terminu krajem lipnja. A onaj tko želi putovati, on nađe razlog. Odlučio sam doznati kako je virus utjecao na život i posao ljudi koje znam. I na koncu, kako se putuje u vrijeme korone. Ne smijem jadikovati jer motociklist uvijek mora računati da će se vrijeme pokvariti. Ali da ću doživjeti 12 stupnjeva Celzijevih i preko 100 km vožnje kroz gusti pljusak usred srpnja i nije baš normalno. To je valjda to novo normalno, ili nije? Stanislava Šagata iz Turčanskih Teplica upoznao sam preko bivšeg veleposlanika Slovačke u Hrvatskoj. Poduzetan i tih čovjek organizirao je nekoliko godina izbor mis srednjih škola Slovačke, dovodio djevojke na fotografiranje na Jadransku obalu, a kada smo se upoznali i u Kutinu i u Moslavinu. Organizirao je i slovačku turneju Klape Škrlet koju sam osnivao 2006. godine i u kojoj sam pjevao 9 godina. Stano već par godina sudjeluje u projektu Bažant Kinematograf. Dva je stara autobusa veliki proizvođač piva preuredio i brandirao i opremio projektorom. Ljeti obilaze slovačke gradove i na gradskim trgovima projiciraju novu slovačku filmsku produkciju. Bažant Kinematograf je filmovi festival. Ove godine na programu nam je 19 gradova. Nekoliko dana smo u svakom gradu, pa cijeli posao traje cijelo ljeto. Korona kriza nije utjecala na posjetu. Eto, večeras i nakon kiše po kojoj si stigao, čim je prestala, okupilo se 50 ljudi. Inače, u nekim drugim gradovima imamo i nekoliko stotina ljudi na projekcijama svaku večer i ukupno nas je do sada posjetilo 6.500 gledatelja. Slovačka u vrijeme moga putovanja ima odličnu statistiku koronavirusa. Samo 400 slučajeva na milijun stanovnika u odnosu na hrvatskih 1200, dakle 3 puta bolje od Hrvatske. Po lijepom vremenu u gradiću Kažimjež Dolni dočekali su me prošlogodišnji domaćini Kaša iz Kažimježa i Andrzej Sar iz Lublina. Ovaj prekrasan gradić na Visli dom je za 2100 stanovnika. Omiljeno je cjelogodišnje izletište Poljaka i godišnje ga posjeti oko 800 000 gostiju.
Moj imenjak Andrzej je već godinama glavni organizator Svepoljskog festivala narodnih pjevača i sastava i zaposlenik Centra za kulturu Lublinskog vojvodstva. Wtrącił się bardzo przede wszystkim dlatego, że zakłócił nasz tradycyjny... Epidemiološke mjere su nas natjerale da festival pomaknemo na kraj kolovoza i promijenimo koncepciju. Zbog ograničenja broja posjetitelja na 150, festival ćemo održati u šatoru, gdje ćemo moći kontrolirati razmak i broj ljudi. Sudionici festivala, s obzirom da ih većina pripada starijoj, ugroženoj skupini, puno će se kraće zadržavati na festivalu i skupine će, većinom, dolaziti na jedan dan i nastupiti pred komisijom. Poljaci su vrlo poduzetni, velika su nacija, ima ih 38 milijuna i to im je prednost, jer veliko unutarnje tržište omogućuje im dobre uvjete za unutarnji rast ukoliko imaju dobru poslovnu ideju. Proizvode sve i svašta. Prvi su po proizvodnji nadgrobnih lampiona u Europi. Amazon ima svoje operacije na 8 lokacija, veliki koncerni su već dugo u Poljskoj, a cijeli jug Poljske, posebno Šlezija, preorijentirao se s tradicionalne proizvodnje ugljena na suvremene industrije, informatičke tehnologije, a na jugoistoku su se specijalizirali i za avioindustriju. U Poljskoj čak 3 tvrtke proizvode autobuse na električni pogon, a najpoznatija je Ursus, inače nama i dalje najpoznatija po traktorima. Ali pravo čudo su mali poduzetnici. U središnjoj Poljskoj susreo sam se s internet poduzetnikom Michałom, koji je u malome selu Niewierzyn, okruženom šumom, doslovno u uređenoj garaži još neuređene kuće osnovao svoju internet trgovinu Cacko Garage. Začeliśmy w 2015 roku. Zajmujemy się przede wszystkim, mamy sklep... Prije 5 godina počeo sam pretvarati svoj hobi s uređenjem motocikala u posao. Surađujem s nekoliko pouzdanih tvrtki iz Poljske, koje proizvode razne dijelove i opremu za motocikle. Korona kriza mi je pomogla jer su ljudi ostajali doma i imali vremena istraživati po internetu, tako da mi se promet značajno povećao. O sasvim drugačijem učinku korona krize priča Aneta, suvlasnica retro kafe i restorana u Lasku, samo 20 km od drugog najvećeg poljskog grada Lodža. Nakon 20 godina, koliko smo uložili svoga rada i znanja u retro, izgradili smo ime i zamalo propali u vrijeme karantene. Da nismo imali nešto ušteđevine, ali i da država nije uskočila s naknadama za zaposlene u vrijeme kada smo prisilno bili zatvoreni, vjerojatno danas moj i suprugov restoran ne bi postojao. Tomaš i ja nismo otpuštali, a upravo večeras slavimo 20 godina rada jedne naše radnice u našem restoranu. Ponekad slučajnosti donesu najljepše stvari na putovanju. Na odlasku iz Poljske imao sam kvar na motociklu. Radilo se o jednostavnoj, ali zeznutoj mehaničkoj stvari. A pomoć su mi pružili Jacek i Mažena i njihovi kolege iz kluba vozača Harley Davidson motocikla. Nakon što su mi pomogli riješiti problem, rekli su mi da su krenuli na moto susret u gradu Bjelava u Donjoj Šleziji. U Poljskoj je to već odavno pravi biznis, a vlasnik tvrtke motozloti.com, koja ih organizira i vlasnik trgovine bajkerskom opremom Easy Rider Shop, Marcin Piotrowski, pokušava se također snaći u novim uvjetima. Jest różnica spora, bo rok temu mieliśmy 4000 osób tutaj, w tym roku mamy około... Prošle godine smo ovdje u Bjelavi okupili oko 4000 motociklista. Zbog pandemije ove godine očekujemo ih između 1500 i 2000. Ljudi su oprezni. Morali smo ograničiti program. Više nemamo tako atraktivne izvođače, a povećali smo i cijenu ulaznice. Ipak, ljudi nam rado dolaze, jer vole sve naše suvenire koje, po dobrim cijenama, mogu kupiti na susretima. U Hrvatskoj motosusrete uglavnom na dobrovoljnoj bazi organiziraju klubovi motociklista, entuzijasti koji to rade iz ljubavi i gotovo redovito imaju problema s financijskom konstrukcijom. S obzirom da nisam čovjek od motosusreta i u posljednje sam 2 godine bio na ukupno 2 u Hrvatskoj, neću se upuštati u usporedbe. Ipak, samo jedna rečenica o tome za kraj. Ako se trebam izjasniti, onda nisam pobornik industrializacije i profesionalizacije svega i svačega bez zadrške, iako i to ima svoje prednosti, jer entuzijazam je divna i često podcijenjena stvar. A mene entuzijazam i dalje tjera da dam petama vjetra, da osjetim vjetar u kosi, da mi stražnica vidi puta
ili što bi moj prijatelj Vladek, heroj ulice, rekao, samo gas.